6 vježbi koje sam izabrao za jačanje mišića trupa. Ove vježbe preporučam svim sportašima, posebno trkačima, triatloncima, ironmanima, trekerima, ali i svim onima koji žele da se u gibanju osjećaju bolje i efikasnije. Ako zamislimo tijelo kao spoj gornjega, a to su glava i ruke, i donjeg dijela tijela, noge, onda je trup ono što povezuje te dvije cjeline, a upravo u gibanju to je veliki izazov. Prva vježba je podizanje koljena i privlačenje brade. Obuhvatimo koljeno i privlačimo bradu i suprotno rame. Opustimo i kontrolirano vratimo. Druga noga gore i pazimo da se ne podiže koljeno i suprotne noge. Gore i kontinuirano dolje. Ponovimo vježbu na suprotnom stranu. Pokazat ću i naprednu varijantu. Gore. Obuhvatimo noge i kontinuirano gore. Opustimo noge i vratimo na pod. Ovo je bila prva vježba. Vježba pedaliranja. Legnemo na leđa. I sada počnemo raditi s time da noga ne mora biti skroz ispružena. Dovoljno je da se ne podiže donji dio leđa. Ako stavimo dolje ručnik, ne bi ga smjeli izvući dok radimo ovu vježbu. 1, 2, 3, 4, 5 i naravno moramo se vratiti. 1, 2, 3, 4, 5. Odmor i idemo na drugu seriju. Isto tako napredna varijanta na obje noge. 1, 2, 3, 4 i nazad. 1, 2, 3, 4. Ovo je bila druga vježba. Pokazat ću treću vježbu, vježba na boku ili side plank. Zauzmemo položaj, glava je u produžetku tijela i izdržimo nekoliko sekundi. Spustimo, promijenimo stranu. Primijetimo kako glava nije u produžetku. Malo je podignemo. I vratimo se u početni položaj. Isto takva varijanta, pravi plank. Položajem zdjelice možemo utjecati na liniju. Izdržimo nekoliko sekundi. I sad se vratimo. Peta vježba je odlična vježba kobre. Oslonimo se ruke, podižemo gornji dio leđa i vraćamo se dolje. Ne koristimo ruke, nego mišiće leđa, zadržimo i spuštamo se dolje. Idemo treći put gore i dolje. Šesta vježba je vrlo važna vježba. Nazivaju je podizanje zdjelice ili glute bridge. Pazimo da su koljena u širini ramena, a pete su razmaknute tako da prstima možemo obuhvatiti. Podižemo zdjelicu i kralježak po kralježak gore. Zadržimo i kralježak po kralježak spuštamo i na kraju spuštamo zdjelicu. Ponovimo to. Zdjelica, kralježak po kralježak, zadržimo i spuštamo prvo leđa i onda zdjelicu. I ovo je bila šesta vježba.